gospodina Bašića koji pohvaća rad. Nije i neće. Rekao da MORH priprema odgovor. MORH je već dao. Ja sam mu se obratio nakon što je MORH dao svoj lažni odgovor u kojem je citirao povelju Međunarodne stomatološke organizacije, udruge pčelara, ali nikako da citirao zakon. Vezano... U kojem stoji jasno i glasno da dužnosnici ne mogu biti polaznici ratne škole. Pričekat ću još neko vrijeme, onda ću napraviti ono što očito moram napraviti. Dobivate li vi izvješće za ZTC-u, jeste li dobili ne, u ovom slučaju? Ne. Je li vama normalno da to niste dobili? Sad, ne mogu vam to ni reći. Ali post facto, dakle, nakon događaja, to mi baš nešto ni ne znači. Znači, dobili ste naknadno? Pa naknadno mogu dobiti sve što mi treba, ako to postoji, ali to je beskorisno. Ali zabrinjava li vas ono što ću, kakvi su podatak? Dakle, gledajte, zrakoplovni zavod, zrakoplovno-tehnički zavod je pod ingerencijom vlade i ministarstva. Ministra, odnosno premijera, HDZ-a. I ja u to nemam uvida. Dakle, mene se to ne pita. Treba li uprava ZTC-a otići nakon ovoga? Uopće me ne zanima uprava ZTC-a. Pa dobro, ali vam normalno da se sastaju... Ne znam tko je uprava ZTC-a, postoji ministar koji je odgovoran za to. To je njegova vertikala. Dakle, pa dobro, ne valjda... CERP-a predlagatelj je ministar. To je sve politička odgovornost ministra i onoga tko tog ministra drži na mjestu na kojem radi epokalno što je. Dobro, politička odgovornost, ali to su ljudi koji su se sastajali s ruskim trgovcima, pa nije moguće da vam je u redu da one ostanu, a politički neko sluči odgovornost. Uopće me ne zanimaju ti ljudi, svakako. Dakle, mene čudi da bi netko koji je prije toga bio ravnatelj vojno-sigurnosne agencije kao general Klanac, i to u mom mandatu, a onda razriješen u mom mandatu prije isteka, jer nešto nije štimalo, ne znam šta, mislim da su bili međuljudski odnosi u pitanju, nisam se u to dublje upuštao, pratio sam svog suvislog i pametnog ministra odbrane Anto Kotrmanovića, došao je kinder prije skoro, bit će 7 godina, dakle Klanca znam kao relativno ozbiljnog čovjeka, ali uopće se s njime ne želim baviti. Imate li problem? A s obzirom da se radi o novcu i o trgovini, to nekim tipovima u HDZ-u ne smijemo. Nikad ne promiče. Dakle, to mogu u svojom babama reći. Obzirom na te za mene su znao. Ne ugrožava li ovo sustav? Dakle, već se naznačili da već to što nije od strateškog interesa ugrožava sustav. Dakle, ja vas pitam retoričko pitanje. Treba li tvrtka? Ajde, pogledajte popis strateških tvrtki u državnom vlasništvu, pa se pitajte koji je kriterij. Dakle, jedina tvrtka u Hrvatskoj koja ima specifično znanje, koju gubi na ovakav način, koja se bavi održavanjem kanadera, što će sve više i više biti sve zahtjevniji i zahtjevniji posao dok ne kupimo nove kanadere koji se tek počinju proizvoditi. Ja ne sumnjam da će i najgora vlada kupiti kanadere, ali ih nema. Kao što nema streljiva za kupiti. Hoćete granate, morate čekati 2 godine. U 2 godine vas 7 patuljaka pregazi, kamo li ozbiljnija vojska. Dakle, treba vremena. Treba vremena. Kakav je on? On je lice i naliče onih koji ga vode. U ovom političkom dijelu, stranačko-političkom dijelu. Dakle, ovo bio propust. Dakle, ne može se, najodgovornija osoba za sve propuste je premijer. Naprosto, on je najodgovorniji. Dakle, ovi drugi se dijele na, ne znam, ljude kao što su Fuchs, kojim se sad bio i nekolicina ljudi koji imaju nekako samopoštovanje, i ove koji su dronovi samoubojice, kad mi kaze. Šehid, ne? Dakle, ona vrsta loitering drona koji se ubija za svog šefa. Napravi nekakvu šteticu, nije to neka količina eksploziva, ali u principu nestane. Ljudi koji su spremni ubiti za predsjednika. Jedan od njih je Banožić.